Koprivnici je održan prvi turnir u igri računanja nazvan 4 zvijezde. Prvotno zamišljen za malo starije, pokazao se zanimljivijim za najmlađe. Natjecalo se 150 djece školske dobi, a pobijedili su najkoncentriraniji i najbrži u zbrajanju. Ovo nije igra na sreću, nego igra zbrajanja. Baš kao i u Čovićeni ljuti se bacaju se kocke, no potrebna je veća koncentracija. Najviše bodova osvaja onaj tko prvi zbroji točkice 4 ubačenih kockica i kaže točan rezultat. Inače si dobra matematičarka? Da. I matematika je tvoj omiljen predmet? Ne baš. Dobro, zapravo. Jesi dugo vježbao tu igru? Pa ne baš, samo jučer i danas. Igra prvotno zamišljena za starije osobe potekla je iz Zagreba. Njezin ju je autor testirao na svim uzrastima, no najveće su zanimanje pokazali najmlađi. U ovoj igri trebaju djeca dobiti kroz igru brzo razmišljanje, eksplozivno brzo razmišljanje, da bi nekada u bilo kojoj situaciji u prometu ili u bilo kojoj opasnoj ili bilo kojoj situaciji brže došli do odluke što napraviti. Održavanjem turnira 4 zvijezde u Koprivnici igra je prerasla kvartovske okvire. Dobiva i sve više poklonika, pa će se turnir održati i u svim drugim županijskim središtima.